A meni se u studiju sada pridružio potpredsjednik SDP-a Rajko Ostojić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Da ostanemo za početak odmah u ovoj temi adventa. Vidimo ili možemo naslutiti da se radi o mnogim mutnim poslovima koji su očito godinama tako funkcionirali. Sada USKOK najavljuje da se uključuje u cijelu priču. Možemo li tu očekivati nekakvu konkretnu istragu i neke konkretne posljedice ovoga što možemo svjedočiti? Pa ja mislim da je ovo kulminacija dosadašnjeg načina upravljanja gradom, naprosto kulminacija, ono što se engleski kaže payback, očito je vraćanje računa. Dakle, vraćanje računa svojim vozačima, svim onima sličnima koji su promijenili iskaze, i to je toliko jasno, toliko transparentno, pa to se vidi iz aviona. Dakle, to je naprosto nešto što treba apsolutno odraditi. No, činjenica je da je vrijeme adventa, vrijeme veselja, vrijeme darivanja, ali brate, stvarno ga pretjeraš. Pretjerano. Milan Bandić kaže za sebe da je čača adventa. Općenito se u tom razgovoru s njim ne može doći do ikakvih odgovora. On na sve tako reagira. Međutim, čini se u ovom trenutku da je Milan Bandić visoko kotira u hrvatskoj politici i da je u poziciji da daje upravo takve odluke i da ne odgovara na pitanje. Koliko ja znam, on je čača jednog djeteta, dakle jedne mlade dame, jel? To je potpuno jasno. Ako mu je to nekakva alegorija na čaču Ivu Sanadera, onda je promašio temu. Dakle, on ima jedan svoj obrambeni mehanizam. On ima uobičajene šprance. Kada ga nešto pitate, on kaže, joj, što ste se fokusirali na mene, vi ste se zaljubili u mene, vi imate kompleks mene, itd. No, zanimljivo da je to prenio i Andrej Plenković. Dakle, to je ono što mene brine. Čini mi se da ta njihovo druženje je možda i kontaginozno, dakle s dijelom zarazno, kao ova prehlada koju ja imam, i da se te slični izričaji prenose s jednog na drugoga, i to nije dobro. Dakle, on ima obrambeni mehanizam, ali naprosto to više ne ide. I on je svjestan da je ovo pri kraju. Milan Bandić, Andrej Plenković, ali i Kolinda Grabar-Kitarović je, čini se, preuzela taj motor razgovora. Jeste li vi ozbiljni novinari, Radio Mileva, ironična sam, šalila sam se? Pa pokaže svoju pravu sliku. Dakle, tragedija je da je ona obnašala funkciju predsjednika Republike. To je naprosto tako. Dakle, Bandić, znate, ja Bandića znam dugo godina. Bandić je zanimljiv političar, dakle političar koji je bio vrlo, vrlo, vrlo socijalno osjetljiv, izrazito socijalno osjetljiv. Što se dešavalo kasnije, to svi znamo. Dakle, ali Kolinda Grabar-Kitarović je tipičan činovnik. Dakle, ja se često vozim automobilom diljem Hrvatske. Dakle, i kad nju slušate, u principu slušate, ne znate da li je to konferencije, da li je to speaker, ili da očekujete nekakvu potpuno jasnu temu. Dakle, ona je naprosto komunikacijski kanal koji je 5 godina bio, i ona je to krajnji slučaj priznala, komunikacijski kanal svojih savjetnika. Ona je to cijelo vrijeme govorila. Pa to su mi rekli savjetnici, oni su mi rekli da uklonim bistu maršala Tita, kao što će Bandić govoriti da su mu savjetnici rekli da ukine trg maršala Tita i slične stvari. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović je pokazala svoj nivo, pokazala je svoje kompetencije, odnosno točnije nekompetenciju, i naprosto je ona u putu ka ambisu, ponoru, i naprosto ona neće ući ni u drugi krug. Ja sam u to duboko uvjeren. Ona to zna, ona se tako i ponaša. Mislite da sada pokazuju i u njenom stožeru i u njoj osobno da se pokazuju ti prvi znaci panike? Pa to se vidi. Lijepo ste postavili malo prije pitanje, ne smijem to, inače ne volim kad neko kaže nekom novinaru da lijepo postavlja pitanje, tako da se ispričavam, ali sam nisam odgovorio na vaše pitanje. Dakle, upravo to. Ona sad koristi šprancu Bandića, sad se na vašoj tezi, Bandića ima obrambeni mehanizam. Šalje na Twitteru, to je panika. To on kaže. Šta ste u panici? Čemu frka i tako dalje? Čim kažete šta ste u panici nekome, vi ste u panici. To je projekcija. To je nešto što uče djeca u prvom razredu gimnazije, psihologije, dakle ne na fakultetu. To je naprosto jasno. I to se vidi. Panika se vidi, vidi se body language. Ona ide dolje, ona je gotova. Hajmo vidjeti kako imamo još 2 tjedna, kako se to sve skupa može rasplesti. Predsjednička kampanja sigurno dosiže tu točku usijanja, a vidimo i prema anketama da su sva 3 istaknuta kandidata tu negdje. Vi smatrate dakle da će se u drugom krugu naći Zoran Milanović i Miroslav Škoro? Ja sam vjerujem da će Zoran Milanović još drugi krug, to je potpuno jasno. Ono što je on jučer rekao, dakle, i Mickey Mouse treba pobijediti na ovim izborima. Dakle, uvjeren sam da će oni pobijediti na izborima, ne samo da će ući drugi izborni krug, a uvjeren sam isto tako, pa to sam rekao i u našoj televiziji prije 5-6 mjeseci, jer naprosto se nakon Indi Grabar-Kitarović vidjelo da ona to više ne može hendlati.
Ona se može, s njom se može šetati, ona može obilaziti Hrvatsku, ona može biti maneken, ona može biti komunikacijski kanal, ona naprosto nije državnik. Naprosto to je činjenica. Jel? Prema tome, a da ne govorim da se njeno izborno tijelo podijelilo, a Miroslav Škoro je sa nekim svojim izjavama potpuno jasno se obraća istom izbornom tijelu i pobudio je kod njih emocije. Upravo to. Znači, na jučerašnjem skupu on se obraća HDZ-u, imamo dojam da su izbori za predsjednika HDZ-a, a ne za predsjednika države. Vrlo otvorena ponuda da tako kažemo, predsjednica je jednako Plenković, srušite nju, srušili ste njega, dobit ćete mene. Da, on je zaoštrio taj svoj izričaj. On je u krajnjem slučaju izišao sa nekim programom, taj program je bio očito pripremljen, utemeljen, onda je napravljeno zatišje, u anketama je pao, dizo se, to apsolutno nije jasno, ne može se to reproducirati. Mislim da će sad ankete od zadnjih 5 dana do izbora, sve 3-4 velike anketne kuće imati plus minus 0,1 ili 2%. Sve na razini statističke tako pogreške. Tako da ćemo vidjeti što se to desiti, ali on je očito izabrao mjesto, Lisinski, izabrao je 30 godina, asocirao je na Tuđmana, asocirao na prvi sabor HDZ-a i slične stvari. Dakle, napravio je to dosta, ja bih rekao, mudro, dramaturški. Imao je Tuđmanovog sina. Tuđmanovog sina i tako dalje. Dakle, pošto ste lijepo rekli, unutarstranički izbori. Nije trebalo dugo čekati na reakciju Andreja Plenkovića. On je jutros iskomentirao cijelu tu situaciju. Zaključio je to jednom rečenicom, onom famoznom koju je još Sanader svojedobno uveo kad je htio diskvalificirati HSP. Rekao je glas za Škoru, glas je za Milanovića. Pa ja ne znam da li on gleda ankete, ali ne gleda ankete. Anketama ja velikim dijelom vjerujem. Dakle, za nas, za Milanovića bi bilo puno bolje da Kolinda Grabar-Kitarović uđe u drugi izborni krug. Tada Milanović pobjeđuje sa 65-70%, a u drugom krugu sa Škorom je situacija lila, odnosno visoko vjerojatno će naravno Milanović pobjediti, to mi svi očekujemo, ali bit će puno teže. Prema tome, da mi to želimo, onda bi to bilo drugačije. Zato je meni žao da Kolinda pada, naravno. Da, čini se kogod uđe sa Škorom u drugi krug da će mu biti teže. Međutim, evo Plenković sada igra na tu kartu i dalje diskvalifikacije Milanovića. Čini se kao da ne želi tu previše uzburkati vodu među svojim glasačkim tijelom. Pa mislim da je to malo otišlo previše osobno, ja moram biti. Očito su oni zajedno rasli, očito su oni, neki su ušli u formativnu fazu i pa se možemo suočiti kao sušno ministarstvo vanjskih poslova. Ja sam primjerice ušao u formativnu fazu kad si upisao prvu godinu fakulteta, drugu, najdalje, a ne sad 26, 27. A čini mi se da kad gledam izjave neki naših političara još nisu ušli u formativnu fazu. Ili imaju stalno metamorfozu kao transformeri, ok, kao žetončići, ali zbilja, dakle šalu na stranu. Dakle, oni su očito rasli u zajedničkom nivou i sad se očito među sobom osjeća se tu puno toga osobnog. To nije dobro. Dakle, ja mislim da to nije dobro, jer to narod osjeća. Pustimo osobno. Dakle, moraš ići sa programom, sa jasnim stavom, sa onim što ćeš napraviti i ono što je Milanović rekao, neću više imati pomilovanja. To je jaka izjava. To treba biti u programu. Ne želim pomilovanja. Ko sam ja? Sam ja Deus ex machina. Ne želim davati mirovine povlaštene. Dvoje, troje ili petero ljudi. Ne želim. To nije posao predsjednika. I te izjave su trebale ići potpuno jasno u eter i bile bi jake. Dobro, ali vaš kandidat isto tako se hvata za te osobne stvari. Između ostalog, uhvatio se Plenkovića pa je rekao ja ga dobro poznam, ja volim Tuđmana više nego on, da parafraziram. Ili pa on ga ne voli, Nije baš tako rekao. Dakle, ne znam, oni očito imaju, dakle, nešto, kažem, zajedno su rasli, iako nisu rasli. Rasteš, ja imam najbolje frendove kao svaki normalni, kao svi normalni, dakle, on, tijekom školovanja, ali osobito svoje gimnazije, kad zajedno idete vani, gledate tekme, gledate Dinamo, gledate Hajduk, idete na NBA, idete, dakle, živite. A onda ste već na fakultetu, ste već dijelom konkurencija, a ministarstvu vanjskih poslova čini mi se da je došla grupa ljudi koja očito nisu napravili svoje račune i da država trpi zbog toga. Nije dobro. Ne treba osobno. To narod prepoznaje. To naprosto nije dobro. I na tom tragu Plenković je jutros rekao za vaše kandidata da su njemu u ministarstvu vanjskih poslova 90-ih govorili da hvata krivine, da ima loš karakter i danas mu je prigovorio da govori neistine i da je bez programa. Pa gledajte, to je opet kažem, dakle, nešto što je među njima, dakle, kako ja znam, dakle, Milanović je bio odličan diplomata, definitivno bio u Afganistanu, magistrirao je, učini mi se, u Rotterdamu ili Hagu, u Nizozemskoj negdje, jel? Dakle, on je imao odličnu, uspješnu karijeru. Ne znam gdje je bio Plenković u to vrijeme, njega se manje pazio, a Kolinda Grabar-Kitarović je, to svi znamo, bila cijelo vrijeme tajnica, sekretarica, što je jedan časan posao, dakle, ja izrazito cijenim svoje tajnice, mislim da oni znaju da ima tajnica koji su bolje od nekih saborskih zastupnika. I trebali bi one biti saborski zastupnici, dakle, da budemo sasvim iskreni. Dobro, što ako Milanović
slične. A to će biti loše ako sve to bude na trač partije, dakle to hoće. Dobro, za sada tako izgleda. Da. Ne vidimo neke... Borimo se za, dakle, oni se bore za jednu ozbiljnu funkciju predsjednika države. Alo, predsjednika države. Dobro, u drugom krugu će se možda malo više iskristalizirati, ali ajmo pokušati to predočiti. Što ako Milanović ne prođe u drugi krug? On proći će drugi krug. U drugi Možete krug, li to biti... sasvim me znate s pitanjima. Dakle, što ako ne prođe? Pa ja, evo, već 5-6 mjeseci govorim istu priču. Bio sam nekoliko puta kod vas i mislim da će svi troje biti između 24 i 28%. A ne mogu svo troje proći u drugi krug, što? Mislim da će svi biti između 24 i 28%. Čini mi se da sam tu bio dobar prorok. Ne želim se hvaliti, nisam analitičar, ali mi se mnogi analitičari javljaju, kažu svaka čast. I uvjeren sam da će Zoran Milanović biti prvi sa 27, 28%. I naprosto je to tako. Na ljevici nema konkurencije. Ok, ima, ne mogu reći, ali minimalno, za razliku od njih na desnici koji se očito bore za isto tijelo. Prema tome Milanović ulazi u drugi krug. U tome uopće nemam dvojbe. Što ako ipak ne uđe? Što ćete u SDP-u, kako ćete reagirati na to? Što ćete poduzeti? Pa, to bi bio vrlo... Što se tiče SDP-a, mi smo bili vrlo fair, kao što ste vidi sami. Dakle, mi naših predsjednika bivšega poštujemo, dakle, preminuloga Račana, bivšega, dakle, kandidirali smo ga za naše kandidate za predsjednika Republike. Mi smo dali svu, apsolutno svu naša sredstva koja možemo dati. Dali smo i infrastrukturu i ono što je činjenica, dakle, Zoran Milanović ima svoj stožer, on je sam birao svoj stožer, on je birao svoj slogan, on je birao tim, on odrađuje kampanju kad mu odgovara po gradovima. Naši predsjednici gradskih i županijskih organizacija ga dočekuju. Vidjeli ste naše skupove, jako su dobro napunjeni, čak bolje nego za vrijeme Josipovića i tako dalje. Dakle, osjeća se jedna energija, tako da na ovo pitanje, ja naprosto, to je vrlo, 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 vrlo hipotetsko pitanje, naprosto to je nemoguće. Kada ste nabrajali ovo, ima svoj stožer, ima svoje ljude, tražio je svoje, zvučalo mi je kao na kraju rečenice, a ako izgubi sam će biti i odgovoran. Ne, tražio je svoje zato što, gledajte, on nije naš samo kandidat. On ima kandidat i on je kandidat koliko 9-10 stranaka. Dakle, iz tog razloga sam govorio. Dakle, on ima većinu naših ljudi u stožeru, SDP-ovaca, bivših ministara, budućih ministara i tako dalje, ali ima i glas HSU, HSS. Dakle, naprosto je on kad je biro to sve stožer, pa narod mora stavljati svoje ljude. Ne možemo SDP, ne možemo Bernardić ili predsjedništvo ili glavni odbor reći tamo će biti jedan čovjek. Naprosto je to, dakle, on ima oporbene stranke za njega i što je logično, mora staviti u tom svom timu od 11 ljudi, primjerice 6 SDP-ovaca, jednog HSS-ovca, jednog HSU-a i tako dalje, koji su, uvjeren sam, kompromisno i koncilijantno našli stožer i rade svoju kampanju. Jesu li građani lijeve provenijencije ili oko centar prema lijevo dovoljno motivirani da izađu na izbore? Pogledajte, Milanović je napravio dobar posao. Dakle, izgladio je sve svoje nesporazume. On imao nesporazume i u SDP-u i van SDP-a, u IDS-u primjerice. Dakle, on je izgladio nesporazume sa čelništvom, primjerice IDS-a. Da li je izgladio, ako ih treba izgledati, nesporazume sa nekima koje je razočarao, dakle, primjerice, s onim famoznim razgovorom sa braniteljima i tako dalje, to ćemo vidjeti na izborima. Ja sam uvjeren da je. Ali govorim, znači, ne o stranačkim ljudima, govorim o širem pa biračkom tijelu. Mogu li biti dovoljno motivirani u ovom trenutku ili su na onoj prekretnici da kažu, ma dobro. Ja mislim da su, stari ljudi, svi su isti. Ne, ja mislim da su motivirani. Dakle, zbilja kad pogledate te kandidate, on odskače. On naprosto odskače. Dobro, a koliko vam pozitivno odskače, naštetiti drugi, ovi uvjetno rečeno manji kandidati s tog spektra? Evo, pa čak i taj lažni Milan Bandić koji prikuplja simpatije na lijevoj strani. Može li on ukrasti Milanoviću glasove? Pa on može. On može, ne puno, ali može. U stvari, teško je uopće procijeniti koliko on je očito poznat u Zagrebu, napravio zanimljivu kampanju, dakle, govori ono što ljudi žele čuti i tako dalje. Tu je Dalija Orešković, dakle, tu je gospođa Peović. Postoje kandidati, gledajte, njihov zbroj može biti 3-4-5%, što je ok, ali ako bude 7-8%, naškodit će nama, odnosno prvenstveno našem kandidatu, ali time mislim nama, jer mi smo jedan tim. 3-4-5% je dosta, u ovome je dosta. Je, skupi se. Da. Zato vas ja pitam još jednom. Pitanje... Što će biti ako Zoran Milanović ne uđe u drugi krug? Ma to se neće desiti. Evo, sad ću vam odgovoriti, da se neće desiti. Ajde, razgovarat ćemo i poslije izbora, pa ćemo vidjeti. Što se tiče, još samo da se jedan tren vratimo na Kolindu Grabar-Kitarović, čini se da se s ovim kartama koje je bacila na Bandić nada da će joj u Zagrebu ili u širem ovom dijelu Zagreba prikupiti on određeni broj glasova. Je li to izvjesno? Ipak su lokalni izbori drugačiji od nacionalnih. Ma sjete se, Bandić, sjete se njegovih izjava. Ja ću se obratiti javnosti, je li tako? Dakle, koncem 9. mjeseca, početkom 10. Ništa nakon toga neće biti isto. Dakle, on je kalkulirao, on je vrlo, vrlo mudro. On sam uvjeren sam da njegov stožer, Bandić je stožer, ima svoje ankete. I on je očito, kad je procijenio da Kolinda ima veće šanse. I uvjeren sam da mu je danas žao. Da mu je žao? Da. Uvjeren sam u to.
on je do kraja kalkulirao. Pazite, on oteže već mjesecima. Imam veliku nadu, ja ću biti gradonačelnik Hrvatske, čekamo taj prvi deseto, čekamo njegov izbor. On je nju dao potporu prije 10-15 dana. Danas sam uvjeren da mu je žao što je to napravio. Da se osvrnemo samo na još jednu zagrebačku temu, ali sa nacionalnim karakterom, da tako kažem. Slučaj smjene doktora Nogala s čelnog mjesta Zagrebačke bolnice Srebrnjak izazvala je brojna pitanja, radnici su stali uz njega. Tvrde da im se oduzima projekt vrijedan 60 milijuna kuna, da ga neće biti moguće provesti na ovakav način i da su imali pritiske od strane gradonačelnika Bandića i gradskog ureda da se po njihovim uvjetima, a znamo kakav predznak onda to ima, provode Naravno. Javni natječaj. Ja sam predsjednik odbora za zdravstvo gradske skupštine. Mi ćemo sazvati ovaj sjednicu vjerojatno sljedećih 15 dana sa jasnom temom ko je tada bio u upravnom vijeću, one stvari koje mu se stavljaju na krimen, a ja inače o bolnici Srebrnjak imam najbolje mišljenje, slično mislim i o smijenjenom ravnatelju Nogalu, samo jedna stvar. Dakle, mi u Hrvatskoj postoje tri centra izvrsnosti, tri ministarstva. Ministarstva zdravstva, ministarstva znanosti i ministarstva kompetencije. U zdravstvu se to zove referentni centar, u znanosti centar izvrsnosti, a u ministarstvu gospodarstva centre kompetencije. Nema ustanove, nema institucije koja na jednom mjestu ima sva tri centra. To ima isključivo i samo Srebrnjak. Dakle, oni su napravili sjajan posao sa Centrom za transplantacijske istraživanja. Zašto mu onda sad to radi? Pa očito je to plaćanje računa, očito to neposlo. Hoće to sve ovo što se pogovori, teren pod Sljemenom i slične stvari, ali to ćemo istjerati na čistac. To se naprosto ne radi. Osobito zato što mu ističe zadnja godina mandata. I što su zaposlenici stali uz njega, moram priznati da sam pratila taj slučaj od gore i rijetko kada sam vidjela da se u nekom kolektivu da su toliko ujedinjeni. Je, to je baš emocija. Dakle, to je jedan kolektiv koji je sjajan. Dakle, mi godišnje razgovaramo sa ravnateljima, on odskače po svim parametrima, po kvaliteti ljudi, po njihovoj stručnoj spremi, dakle, po znanstveno nastavnim zvanjima, ono što je najvažnije za pacijentima, po kliničkim ishodima liječenja, to je bolnica sjajna bolnica. I vodi je čovjek od 23 godine. Dakle, ok, budimo sasvim iskreno, moramo drugu stranu medalje. Ne bi on bio tamo 23 godine da nije bio dobar s Milanom Bandićem. To moramo reći. Ali ovako se to naprosto ne radi. Dobro, ali ove opravdanja koje oni imaju, primjerice ovo da su se zapošljavali liječnici drugačije specijalizacije od onog koje je bilo natječaj, je li to opravdano? Je li to druge bolnice radi? Ma gledajte, to su takvi argumenti da je to prosto nemoguće da se to desilo, jer naprosto u natječaju bi moralo biti decidirano, specificirano kojega specijalistu napravite. A on je zapošljavao neke liječnike, mislim da je to otorilac. Liječnika školske medicine umjesto pedijata. Ali gledajte, to su oni placetirali. To je neko vijeće. Odobrio. Tako je, to je neko odobrio upravno vijeće. Ravnatelj to samo predlaže upravno vijeće, a upravno vijeće su sjedili uvijek, kao što sad sjedi potpredsjednica skupštine, dakle profesorica Stavljenić, uvijek neko je skupštine ili Jelena Pavičić-Vukićević ili neko blizak Bandiću. Znači sve se događalo pod njihovom sve kapom u do trenutka kada su ga se odlučili. Kapko je prela čašu i očito su ga htjeli odrezati. Ali to se ne radi s ljudima, to se ne radi s kolektivom. Vidjeli ste tu jednu empatiju. Dakle, ja mislim da bi i Škoro i Milanović i Kolinda Grabar-Kitarović dali sve da imaju takve iza sebe svoje pobornike. Vidjeli ste kako ljudi tog Nogala drže ga kao malo, kao kap čaše na vodi. Gospodine Ostojiću, hvala vam lijepo na ovom razgovoru, na dolasku Njanstvo. Hvala lijepo.